Hvala lijepo, dobar dan svima. Evo, okupili smo se ovdje kako bi prokomentirali ovu neugodnu vijest iz Brisela kako ćemo ostati bez ovih sredstava koja su nam bila odobrena za obnovu nakon potresa u Zagrebu i u Petrinji. Kao što znate, u Zagrebu je odobreno 5,1 milijarde, isplaćeno oko 2,3% i na kraju se nije dogodilo ništa, obnovilo se nije ništa, svi skupa smo sudionici praćenja prepirke više od godine dana na relaciji ministar Horvat, njegovo ministarstvo, gospodin Vanđelić, na kraju je, tu je sve skupa, naravno to uključen preko gospodina Horvata i sam premijer Plenković, jer obnova je nešto što sasvim sigurno ne ide, a da o tome neko, da to sve skupa ne koordinira i sam premijer. Gospodin Vanđelić je, kao što znate, otišao, sad dobivamo i ovu vijest da ta sredstva, da će se ta sredstva vraćati kući odakle su i došla. Nismo, dakle, učinili ništa, propustili smo ogromnu priliku. Znate i sami da je bez potresa, da je grad Zagreb u potpunosti infrastrukturno devastiran. Svaki tjedan čujemo u novoj gradskoj četvrti da dolazi do pucanja cijevi, do poplava. Puno toga se moglo riješiti, dakle, ovim kompletnim, dakle, zahvatima koji bi išli iz europskih fondova. Međutim, kao što vidimo, nije se dogodilo ništa.